Iskreno govoreći, ja o jogi skoro da ne znam ništa. U duhovnom smislu stvarno ne znam ništa. Shvatio sam da je to i duhovna sfera, da nije samo fizička. Ja sam se u pravoslavlju osjećao uvijek dobro i osjećam se dobro i znam da nisam ni izdaleka dostigao ono što moja tradicija nudi, tako da nisam imao potrebu za nekom drugom duhovnom tradicijom. Ali isto tako imam potrebu da kažem da nije u našoj tradiciji duhovnoj, pravoslavnoj, da o bilo kome drugome govorimo ružno, a pogotovo ako o nečemu ili nekome ne znamo ništa, kao što, na primjer, ja ne znam o jogi. Jedino što znam i što sam se raspitao kod ljekara i fizioterapeuta je to da joga stvarno daje neke vježbe koje su vrlo korisne za ljudsko telo. I ono što sam čuo od ljudi koji se time bavili na nekom samo fizičkom nivou, ne na duhovnom, je to da se može čovjek tu naučiti strpljenju, jer te vježbe iziskuju dugotrajni trud, strpljenje i rad. Prema tome, ako ste dobar hrišćanin, ukorijenjen u svojoj tradiciji, možete na fizičkom planu i da vježbate i te vježbe, moje je to mišljenje.